Dobar večer, poštovani gledatelji, prijatelji sporta i dragi sportaši. Dobrodošli u sportske minute Libertas televizije. Večeras ćemo govoriti o malom nogometu, stolnom tenisu i ženskoj košarci. Malonogometaši Skvera odigrali su prvu utakmicu prvenstva Hrvatske u malom nogometu. S 4-0 bili su bolji od Šibenske Crnice. Stolnotenisači Libertas Marin Colora nakon 20 godina igranja u Evropi odigrali su i prvu utakmicu u Ligi prvaka. U subotu i nedjelju ugostili su u Gospinom polju klubove iz Mađarske, Poljske i Austrije. Naši stolnotenisači osvojili su treće mjesto. Bili smo i na treningu ženskog košarkaškog kluba Raguza, upoznali se sa novim igračicama, razgovarali sa trenericom i kapetanicom ekipe uoči početka prvenstva Hrvatske u konkurenciji žena. Eto, vjerujem da vam ovaj sadržaj nudi zanimljivu priču i vjerujem da ćete ostati u sljedećih 30 minuta uz Libertas televiziju. Počelo je prvenstvo pre Hrvatske malonogometne lige na najbolji mogući način za Dubrovački Skver. U petak na večer u lijepo popunjenoj sportskoj dvorani u Gospinom polju Skver Crnica iz Šibenika 4-0. 1-0 na poluvremenu, kasnije 2-0 u završnici 5 minuta prije kraja. Šibenčani su krenuli igrati sa 5 igrača u polju. Skver to odlično igra, odlično se brani. Postigao je 2 pogotka, na kraju lijepih 4-0. Marin Jukić je novi trener Skvera. Došao je iz Slovačke, tamo je bio sezonama. Marine, čestitamo na pobjedi. Pratio sam neke treninge, dobro ste radili, trud se isplatio i naplatio. Hvala. Tako je. Naporno smo radili i pripremni dio i ovaj dio što smo odradili u dvorani. Okrunili danas pobjedom na otvaranju prvenstva, jako bitno za nas. Mislim da smo defanzivno stvarno odigrali vrhunsku utakmicu što se tiče napada. Znali smo da će biti tvrdo protiv Crnice koja se zaista dobro brani u niskom bloku. Međutim, uspjeli smo ih probiti i tako olakšati sebi utakmicu. Skver je u novu sezonu krenuo bez Marinovića, Tešije, Turka i Totoškovića, ali na njihovo mjesto su došli kvalitetni igrači. Povratnik Marko Kuraja odigrao je zaista odlično. Glavni je, najzaslužniji je za onaj prvi pogodak. Brazilac Dos Santos je stigao iz Vrgorca i Finac Lihtula. Marine, što očekuješ od ovogodišnje sezone Skvera? Pa Skver, kao što sam i rekao, zaslužuje biti u vrhu hrvatskog futsala. Napadat ćemo naravno vrh tabele, a u play-offu je želja taj iskorak da zaigramo i u finalu ove sezone. Ako Bog da. Marine, ovaj junak je tvoj sin, budući sportaš. Kako se zove, koliko godina ima? Tako je. Mihael, 3 godine. Budući sportaš. Lijeva noga. To se traži, to se traži. Marine, hvala lijepa. Još jednom čestitamo. Nastavite ovako. Hvala, hvala vama. Evo nam Konavljani, na Mara Đuraša. Konavljani su uvijek igrali dobar nogomet i dobar mali nogomet. Maro Đuraš, po meni igrač utakmice, 2 asistencije za 1-0 i 2-0, potom i onaj treći pogodak Maru, istina, na praznu mrežu, ali treba se naći u pravo vrijeme na pravom mjestu. 4-0 protiv Šibenčana. Pa evo, htio bih se prvo zahvaliti svim svojim suigračima i stožeru. Ovo je naša zajednička pobjeda. Znali smo da će biti teška utakmica i pripremili smo se na način obrane, znali smo kako Crnica igra, da će biti zavučeni u 10 metara. Na kraju 4-0, rezultat govori da je bila laka utakmica, ali to je bilo sve osim lake utakmice. I evo, htio bih se zahvaliti, kažem, svim svojim suigračima i nadam se da ćemo u budućnosti nastaviti ovim putem, a to su pobjede. Maro, i prošle godine si igrao odlično poziciju posta, ali te nekako pogodak nije htio. Ove godine odlično, naravno, pokrivaš taj prostor. I evo, prva utakmica, prvi pogodak. Pa naravno da mi je drago, nas napadače, sve bude nas ti pogod i evo, ja sam zabio danas, sljedeću utakmicu se neko drugi i to je to, nemam što reći, jednostavno sretan sam i nadam da ćemo nastaviti pobjeđivati. 10 klubova u prvoj Hrvatskoj malo nogometnoj ligi, sve to tu negdje, 7-8 klubova s pravom računaju negdje na samu završnicu.
Pa sigurno, naša liga zadnjih je par godina jako, jako dobra i evo, ne možemo znati koji ćemo biti, na koga ćemo ići kao i svake godine. Nadam se da ćemo ostvariti što bolji rezultat u play-offu, da krenemo sa što bolje pozicije u završno natjecanje. Ispratili smo jednog Konavljanina, evo nam i drugoga, i Primići su Konavljani. Zoran je i reprezentativac Hrvatske. Zorane, krasan početak, 4-0. Netko bi rekao lako, ali nije baš bilo lako. Pa nije baš bilo lako, nismo bili svi na okupu radi te reprezentacije, reprezentativne stanke, sigurno 10 dana, tako da nismo mogli se uigrati kako smo trebali, nismo znali kako će to izgledati, ali evo, izgledalo je stvarno super. Obrana je reagirala odlično, napad je zabio, odlična utakmica. Maro, toliko o klubskom nogometu, riječ dvije o reprezentativnom, gdje si ti već ustalio si se sezonama, stalni član, prvi vratar. Pa reprezentacija, to je jedno zadovoljstvo, to je san svakog sportaša i mislim da ove godine imamo šansu poći na to svjetsko prvenstvo koje toliko zaslužujemo, igramo sve bolje i bolje i nadamo se tome. Imaš ti još jednu ljubav, NK Orebić, veliki nogomet. Tako je, to je velika ljubav, veliki nogomet, ali evo, kad stignem, pođem, odigram iz gušta i hvala im što me tako drže. Zorane, hvala ti lijepa. Hvala vam. U našim sportskim minutama prelazimo na stolni tenis. U subotu i nedjelju u Dubrovniku je gostovala Liga prvaka u stolnom tenisu. Najbolji hrvatski klub, naš Libertas Marin Color, je u svojoj 20. evropskoj sezoni po prvi put bio domaćin turnira Lige prvaka klubovima iz Mađarske, Austrije i Poljske. S jednom pobjedom i dva poraza Libertas Marin Color je osvojio treće mjesto i natjecanje nastavlja u Eurokupu. Pa naravno da je zadovoljstvo. Prva se pobjeda uvijek pamti, pogotovo u najjačem, najelitnijem europskom natjecanju u tom rangu Lige prvaka. I evo da, sretni smo, zadovoljni smo zbog te pobjede. Također moram reći da je cijela naša predstava, mislim, bila jako dobra. Htio bih čestitati suigračima Filipu i Tomu koji su odigrali jedan vrhunski turnir, jer evo, protiv Poljaka i Austrijanaca koji su stvarno jako, jako ozbiljne ekipe, koji su ipak jedan nivo više, smo pružili dobru igru, dobar otpor. Nismo se osramotili i evo, dapače, čak bih rekao da smo zakuhali, da je u nekim trenucima to bio egal meč. Nastavljamo u Europi, da, mislim da, ne znam sad točno kako ide, ali mislim da je ova pobjeda protiv Mađarske također donosi jednu prednost u sljedećem krugu VTTU Kupa što se samo ždrijeba tiče. Tako da, to nam je negdje sredinom 10. mjeseca. Ovdje je prekrasno, ljudi koji radi u organizaciji se uvijek potrude da ništa ne nedostaje, mogu reći stvarno na svjetskom nivou. Nigdje se evo iskreno ne osjećam kao ovdje. Ovdje, mislim, ja jesam iz Zagreba, ali ovdje kao doma, zato što evo stvarno da pohvalim i predsjednika i tajnika Raspopovića i Gleđa. Od prve minute od kad smo ušli u dvoranu do evo do sada briga o nama, što god je trebalo, oni su bili tu. Veoma kvalitetan stolni tenis, puno veći rang natjecanja nego što smo do sada, još jedan put ponavljam, u kojima smo učestvovali. Tako da, bilo je lijepo u svakom smislu i vidjeti druge igrače, konkurentne, koliko smo mi tu blizu, što nam još treba. Tako, evo, otvorili su nam se neki novi planovi u kontekstu što bi mi željeli, kakve igrače možda bi bilo dobro dovesti. Što zbog mlađih uzrasta, što zbog naravno prve ekipe i nekakvog značajnijeg rezultata u Europi. Pa idemo skali niže u Europski kup i evo, tamo ćemo tražiti naravno puno više nego što smo i ovdje očekivali. Tako da tamo smo, ajmo reći, već dugi niz godina doma, pa i veoma smo tamo kompetitivni, tako da nadamo se da ćemo nastaviti tradicionalno tu. A ovdje smo sretni jer smo ipak osvojili nekakve bodove samom tom pobjedom i plasmanom koji se naravno dugoročno zbrajaju u generalni plasman na evropskoj razini.
što očekivamo da i do godine možemo možda uz dobar nastup i u Evropskom kupu koji nas slijedi zadržati status da nastupamo opet u Ligi prvaka. Evo na kraju u zadnjoj utakmici smo se došli smo nekako do željenog cilja, tako da u prve dvije smo izgubili, ali nismo se osramotili, bilo je dosta tjesno, tako da na kraju smo se uspjeli konsolidirati i nekako prilagoditi se tome, ajmo reći, nivou stolnog tenisa i evo, uspjeli smo izvući tu pobjedu koja nam je nekako donijela taj dašak onaj uspješno organiziranog turnira. Bez nje bismo bili malo, ajmo reći, tužni. Pobjednik dubrovačkog turnira je predstavnik Austrije sa sve tri pobjede. Drugi je poljski klub, Libertas Marin Color je treći, poražen je od dva prvoplasirana kluba, a pobjedio je s 3-2 stolnotenisače Mađarske. Igra vrlo dobra, organizacija za čistu peticu. Prvi kadrovi, poštovani gledatelji Libertas televizije, ovog našeg priloga jasno vam govore da se nalazimo na treningu ženskog košarkaškog kluba Raguza. Za početak ovog razgovora, odnosno ovog priloga, razgovarat ću sa najpoznatijom sportašicom iz obitelji Miloglav. Miloglavi su inače u Hrvatskoj zastupljeni sa 60 prezimena, 25 prezimena je u Dubrovniku, 20 u Konavlima, Gornja Banda i uopće ne sumnjam da je najbolja i najpoznatija sportašica iz obitelji Miloglav, djevojka s kojom ja razgovaram, inače moja zaista draga prijateljica, Carmen Miloglav. Carmen, ima li poznatije sportašice u obitelji Miloglav od tebe? Pa dobro, sad kad ste to se nabrojali, izgleda da nema. Mislim, malo ste me posramili. Stvarno mi je neugodno, ali da, u zadnjih eto, par godina, što se tiče ženskog imena, jesam. Bravo. Inače, Davor Miloglav, otac od Carmen Miloglav, bio je svojevremeno u onoj drugoj jugoslavenskoj rukometnoj ligi, dio te momčadi rukometnog kluba Dubrovnik, Davor jedan na vratima, a drugi na desnom krilu. Carmen, ove djevojke koje smo danas snimali su lijepa i vrijedna pojačanja, vrijedne prinove za ženski košarkaški klub Dubrovnik. Koliko će s njima klub, odnosno tvoja ekipa, biti jača i kvalitetnija? Pa dobro, prvo bih rekla da su one jedno iznimno dobre cure i karakterno fenomenalne što se tiče van terena. Svakako na terenu imaju sve svoje vrline zbog kojih su i dovedene tu. Tako kad se oba dvoje stavi u paket, mislim da će stvarno nama donijeti puno toga dobroga i da će se što prije uklopiti. S njima koji su nadopunili ekipu, dobili smo još nekih novih oružja, sigurno da ćemo ih probati na najbolji način iskoristiti i mislim da ćemo biti još jači. U košarci se obično kaže da su centimetri izuzetno važni, a vi ste malo izgubili centimetre. Pa jesmo, da, nažalost, oprostila se Romana, falit će nam puno, ona je bila velik dio naše ekipe, nadam se da će klub isto tako uspjeti nadoknaditi njenu poziciju, još uvijek nije gotov prijelazni rok, ali isto tako doveli smo tu na njenu poziciju Teu Perić, koja se nadam će uskočiti na pravi način. Da, centarsku poziciju i onu poziciju ispod jednog i drugog koša popunjavale su i izvanredna Ana Vrsaljko i odlična Tea Ivanišević. Tako je. Ja, što se tiče Ana Vrsaljko, mislim da priča još nije gotova, ali eto, vidit ćemo kad počne liga. Ja sam joj isto tako rekla dok ne krene prvo kolo i ja ne vidim da ti nisi tu, ja ne vjerujem da će ona stati. Tea. Pa Tea, dobro, Tea se odlučila za faks u Zagrebu, mi joj želimo svu sreću, gore vjerujem da će nastaviti, ako i ne nastavi, opet do sad imala lijepu karijeru. Carmen, u protekle tri sezone, tri prvenstva, dva kupa i sad nekako svi u hrvatskoj ženskoj košarci očekuju da će se ta dominacija nastaviti. Puno je lakše osvojiti nego braniti.
A je, ja bih rekla, nakon naše prve godine svi su očekivali da ćemo se raspati, pa onda nismo se raspali, opet smo osvojili. Onda treću godinu već više nisu mogli to govoriti, nekako su navikli, sad je to više kao za očekivati. Ali slažem se s vama, najteže je to braniti, pogotovo je to pokazala na to i prošla godina, gdje smo osvojili duplu titulu, što me jako veseli, jer stvarno jako puno truda i znoja uloženo tu sa svim problemima koje su imali, na kraju je došao naš karakter do izražaja. To je ono što krasi ovu ekipu, što vidim da te nove cure imaju, tako da mislim da će se to i nastaviti dalje. Carmen, koliko je teško nositi kapetansku traku na ruci? Pa teško je, pogotovo kad igrate doma, kad igrate za domaći klub, puno su to drukčije emocije nego kad se igra vani, tu je puno isto tako stvari koje se ne tiču samog terena, nego i van, treba uklopiti te nove cure i van terena, isto tako treba povezivati upravu sa ekipom, stalno biti nekako između što se tiče i prenositi informacije da cure na vrijeme dobiju, tako da nije to samo uz sve to dva treninga dnevno putovanja, održava zdravu slačionicu, dobru atmosferu, tako da ima tu puno posla, ne samo od pritiska na utakmicama, nego i vani. Ali ništa nije teško, jer opet to je moj klub, moj grad, to su posebne emocije i ove sve cure stvarno to čine još posebnijim. Evo zašto, poštovani gledatelji Libertas televizije, sam uvjeren da će i ova sezona biti plodonosna što se tiče ženskog košarkaškog kluba Dubrovnik. Jedan od tih valjanih razloga je baš i ova djevojka Carmen Miloglav, kapetanica ženskog košarkaškog kluba Raguza. Carmen, hvala lijepa na, kao i obično, zanimljivom razgovoru. Puno uspjeha u novoj sezoni. Hvala i vama na uvijek ugodnom i zanimljivom razgovoru. Ja sam Tea Perić, imam 23 godine, dolazim iz Mostara, igrala sam u Italiji, Mađarskoj, Češkoj, malo u Njemačkoj. Sada sam trenutno u Dubrovniku i jako sam uzbuđena zbog ove ambiciozne sezone. Ja sam Carmen Čičić iz Osijeka, imam 28 godina. Igrala sam isto u Italiji 5 godina, u Španjolskoj zadnje i u Turskoj. I ovo vam je moja kolegica Ivana Ujević, drago mi je. Imam 23 godine, igram na poziciji 1 i 2, dolazim iz Imotskog. U Hrvatskoj sam prošla 4 kluba, Medveščak, Trešnjevku, Šibenik i Pulu. Igrala sam i vani u Španjolskoj, drugu ligu. I to je uglavnom to. Uzbuđene smo sve tri za novu sezonu i atmosfera je odlična u klubu, jako se trenira. Mi smo spremni za subotu protiv Zadra, tako da vas ovim putem pozivamo da nas dođete podržati u što većem broju. Poštovani gledatelji naše televizije, eto, čuli smo kako su se i na koji način predstavile nove djevojke košarkaškog kluba Raguza. Čuli smo i kapetanicu Carmen Miloglav, a čujemo sada i Cvjetanu Matić, djevojku koja je davnih dana došla u Dubrovnik trenirati košarku sa reprezentacijom i ostala u Dubrovniku na naše veliko zadovoljstvo. Cvjetana, evo, čuli smo djevojke koje su nam pristupile u prelaznom roku. Pred ženskim košarkaškim klubom Raguza je nova sezona. Krećete 30. ovog mjeseca domaćom utakmicom protiv Zadra. I sad jedno pitanje, s obzirom da u posljednje vrijeme zaista suvereno vladate hrvatskom košarkom, 3 prvenstva, 2 kupa, što su djevojke koje su došle, koje su vam pristupile, donijele vašem klubu? Koju kvalitetu? Pa evo, sve tri djevojke su veoma kvalitetne. Iznimne su šuterice, one igraju na pozicijama 2-3, Ujević 1. To je možda neka razlika u odnosu na prošlu godinu, gdje smo imali veliki broj i veći broj visokih igrača, centara, četvrtica i tako. Ove godine ćemo biti malo niži, s time ćemo malo promijeniti stil igre, bit ćemo možda malo brži, precizniji i tražit ćemo tu bržu run-gun igru za ovu sezonu. Da.
Cvjetana, a što ste izgubili s obzirom na one igračice koje su nosile dres Raguze prošle godine? Izgubili smo centre, iako je još upitno za Vrsaljko da li će igrati Eurocup. To ćemo nastojati da se ostvari. Izgubili smo Stojanović, izgubili smo Pavić, Ivanišević, uglavnom centarsku liniju. Šteta. Cvjetana, što možemo očekivati od prve prvenstvene utakmice protiv Zadra 30. To je u biti Zadar Plus, jedna nova ekipa iz Zadra. Vrlo je ambiciozna, imaju određena i pojačanja, svaku utakmicu ćemo morati maksimalno ući, motivirani, tražit ćemo našu igru koja sigurno neće biti kao prošla godina, bit ćemo sigurno puno brži, puno agresivniji, na tome ćemo raditi, tako slažemo ekipu i ja vjerujem da ćemo ostvariti zacrtane nama ciljeve za ovu sezonu, a to je opet obrana naslova prvaka i kupa i ostvariti značajni ponovo nekakav doprinos u FIBA kupu, nekakav iskorak. Da li ćemo to uspjeti, bit će jako teško, osobito što nemamo centralnu liniju. Bit će, jako kažem, teško jer su to sve veoma kvalitetne ekipe protiv kojih ćemo igrati. Da. Ova ekipa Raguze bi zaista trebala biti najbolja u Hrvatskoj, ali nikada ne reci u sportu da je to nešto sigurno, lopta je i u košarci okrugla, ali zato bi trebalo napraviti, Cvjetana, slažeš li se, jedan iskorak u Europi. Prošle godine dvije francuske ekipe i ona ekipa iz Češke, tu smo negdje bili Lila, mogli smo možda i doći do prve pobjede, su bile prejake. Ove godine sa kvalitetnijom momčadi, po meni, kvalitetnijom ekipom. Po meni, možda nam se negdje smiješi i prva evropska pobjeda. Ma dobro, još ćemo to vidjeti. Mi se tek grupiramo. Bilo je puno ozljeda, nismo još trenirali. Mi smo tek u ovom tjednu baš skupljeni. Prošli tjedan dva treninga. Imali smo taj vikend u Sarajevu, dvije dobre utakmice gdje su samo tri seniorke igrale, gdje su izvanredno mlade igračice reagirale. Tu imamo jedan veliki bonus i doprinos, osobito u onim trenucima kad imamo teške utakmice, feedback gdje trebaju i oni odraditi svoju rolu, preuzeti odgovornost. To je jedan od zbilja najtežih zadaća trenera, mlado igrača pretvoriti u seniorski. I to je jako teško, jako se puno tu odustaje. Danas djeca odustaju na prvu. Tako da tu će biti izazov izvući od ovoga što sad imamo najbolje što možemo. Da. Cvjetana, hvala lijepa na razgovoru. Uopće ne sumnjamo da će sezona biti dobra i što se tiče Hrvatskog kupa, Ružice Megle Rimac i prvenstva Hrvatske, a vjerujemo i u prvu evropsku pobjedu. Poštovani gledatelji Libertas televizije, ne zaboravite, 30. igraju muškarci protiv Zaboka, a dan kasnije, ako se ne varam, igraju košarkašice Raguze protiv Zadra. Došlo je do promjene termina utakmice? Tako je, došlo je do promjene termina i evo stavili smo u nedjelju u 16 sati i molila bi sve zaljubljenike i ljubitelje ženske košarke da nam se priključe na tribinama. Svaka pomoć je dobro došla i veseli nam se dolasku na utakmicu. A ja što mogu samo kazati i potvrditi od ovoga što sam vidio na treninzima ženskog košarkaškog kluba Raguza, gledat ćete dobru, brzu košarku s puno tranzicije i vidjet ćete, vjerujte mi, puno lijepih djevojaka u dresu ženskog košarkaškog kluba Raguza. Dođite i pogledajte i sami.